jedan obavezni lik koji se zove kontrolna točka izvoza i ocjena izvozne klime. Manuela Tašler je urednica u Lideru i voditeljica kluba izvoznika i zaista svaka tri mjeseca kako se mi sastajemo prezentira kontrolnu ploču izvoza i ocjenu izvozne klime. Usudio bih se tvrditi da je među barem tri najveća poznavatelja kretanja izvoza i uvoza Hrvatske. Ja ćemo možda dobiti odgovore na neka pitanja i izazove koje stoje pred nama. Svakako želim vam ugodan susret i da se osjećate kao uvijek u našem kao kod kuće. Hvala. Uvoza izvozom, hvala je na svega što je 108%. U prošloj godini je mahom bila preko 65%, u jednom trenutku i 70%. Također, imala jako visok rast, jako visoke stope rasta i to su na rekordne razine. U ovim sjajnim brojkama koje niko ne mogu niti zamisliti za ovu godinu, ali za prošlu, uostalom, uzrok tog rasta su naravno da su na domaćem tržištu cijene rasle više, a na nedomaćim tržištima manje, odnosno tako iznenađujuće raste i udjel izvoza na tržište CEFTA, slanskih 15%, na ovogodišnjih 18,5%, dok na ostala tržišta izvoz pada. Od 2 milijarde eura, što je 700% više nego prošle godine, a isto tako značajan je rast uvoza iz Azerbejdžana, koji je u 9 mjeseci... Jednostavnog razloga. Naime, svi u ovoj dvorani smo svjesni da je izvoz ključan. Ključan, strateški, nipošto jedini, ali zašto ne naglasiti koliko je zapravo izvoz za Hrvatsku važan. Ključan je za gospodarstvo koje je satkano poduzećima koja izvoze, ključan za državu koje to gospodarstvo hrani, ključan za samo poduzeće koje izvozi, za pojedinca koji u njemu rade i sve one hrvatske obitelji koje od toga žive izgrađuju budućnost upravo u Hrvatskoj. Izvoz je onaj element koji ubrzava vrijeme razvoja, ruši stare barijere te donosi veću dodanu vrijednost u sagledivom vremenskom roku za naših života i života hrvatskih obitelji, a ne u nekoj dalekoj budućnosti.